Ivan Smolčić, 17.8.2000. Ja sam Hrvoje Smolčić, rođen sam 17.8.2000. Nogometni uzor baš nemam, najviše volim Lionela Messija, ali on mi nije uzor, on je nešto posebno. Nogometni uzor, Sergio Ramos, pa na terenu izgleda moćno i dominantno. To je pobjeda protiv Juventusa na turniru i to je velikan kojeg je naravno najljepše pobjediti. Pobjeda protiv Juventusa na turniru u Italiji 1-0, jer samo ime Juventus predstavlja nešto veliko i sigurno da će to zauvijek pamtiti. Pa janjetina i ne trebam puno govoriti o tome. Lička janjetina. Sprema se fino. Što da vam kaže? Znate sve. Pa to je sigurnost, pouzdanje. Znaš da uvijek imaš nekog ko će ti pomoći. Siguran si, ne bojiš se. Uvijek je neko kraj tebe i uvijek te neko bodri, uvijek te neko gura. Tjera te napred i nikad nije dosadno. Uvijek si s nekim i cijeli život znaš da ćeš nekog imati uza sebe. Kad mi profesor neki njegov dođe i pita me, mislim, moj profesor me pita zašto ga nisam pozdravio, a to je u stvari bio on. Situacija sa curom, pošto sam stajao očito na neočekivanom mjestu, mjestu gdje bi trebao stajat brat, njegova cura je pretpostavila da je to on, pa je krenula prema meni, pa je to me najviše šokiralo. Hrvoje, tvrdoglav, ima svoj stav, voli se svađati i prepirati, ali kad treba pomoć onda je tu. Ivan je uporan karakter, izdržljiv i sigurno da će uvijek dati sve od sebe, da ne izgubi, jer uvijek u životu mu je najbitnije pobijediti.